Naš projekt intervju Mala škola novinarstva zaključili smo razgovorom s poznatim hrvatskim glumcem Slavenom Knezovićem, koji nas je kroz sat vremena upoznao s nekim detaljima iz svoje karijere, ali i svijeta filma općenito. Za ovaj prilog izdvojili smo neke dijelove intervjua. Poštovani gledatelji, gost Medija Talenata je svima dobro poznati i omiljen susjed Grof. Da, pozdravljamo glumca Slavena Knezovića. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Odmah na početku, smeta li vam kad vas gledatelji poistovjećuju sa ulogom? Jer i mi smo vas predstavili danas kao Grofa. Pa dobro, to je spojava, to je tako normalno. Kad radiš, baviš se ovim, da je normalno da se ljudi poistovjete sa nekom ulogom. Ja sam uradio negdje, mislim, 53 igra na filmu. Uradio sam jedno 45-6 serija raznih sitkoma, sapunica i još sam uradio oko 35 kazališnih predstava. Pa sad, teško se ja tu mogu pronaći, kao li neko ko to gleda sa strane. A koja vam je uloga do sada bila najdraža? Najdraža u teatru mi je bila u predstavi Hamlet, gdje sam igrao Polonija i Laerta, u istom predstavu sam igrao i oca i sina. Eto, to je moguće i to smo napravili. A od filmskih uloga, dragi su mi, naravno, prva iz Crvene prašine, Bos, i draga mi je uloga Čoro iz Živih i mrtvih. A od ovih serija, drage su mi uloge Grof, Dimo i inspektor Miško. Nadalje, doznali smo kako je Slaven svoju prvu ulogu odigrao još u osnovnoškolskim danima i da je već tada dobio nadimak glumac, a da je ulogu negativca u Crvenoj prašini dobio sasvim slučajno, nakon što su ga na fakultetu uočili na hodniku. Njegov fizički izgled odgovara je ulozi negativca kojeg su tražili među mladim studentima. Film Crvena prašina je dosta bio gledan i popularan. Je li za vas sve krenulo sa Crvenom prašinom? Je. To mi je bio prvi film gdje sam imao prvu ozbiljnu priliku pokazati se na film. I kad sam dobio scenarij Crvene prašine, znao sam da je to moja šansa. Najteže je dobiti taj prvu šansu, prvu priliku i od nje sve ovisi. Vjerojatno najdugovječnija hrvatska sapunica Zauvijek susjedi obilježila mu je karijeru, a uloga Grofa jedna mu je od najdražih uloga. Često čujemo da su pojedine uloge obilježile glumcu karijeru i da se teško mogu maknuti od neke. Jel imate vi tako neku? Ja sam puno radio pa je puno uloga mene obilježilo. Sad je stvar neke uloge koja se dulje ili kraće vrti i prisutno. Malim ekranima, što to donosi dodatnu neku popularnost. Recimo, ova serija Susjedi se vrtila neprekidno na televiziji nekih 10 godina, pa je onda otud toliko zanimanje i gledatelja i običnih ljudi za tu seriju i tu ulogu. A kada ste i kako uopće odlučili da želite biti glumac? Pa, to mi se dogodilo kad sam bio peti razred osnovne škole. Tad sam se upisao u dramsku sekciju i vidio sam da mi to dobro ide. I vidjela je i nastavnica koja je vodila i tako su mi dali glavnu ulogu u jednoj našoj školskoj predstavi. Slaven nam je dosta govorio o svojim glumačkim početcima, prvim ulogama. Objasnio nam je kako se za uloge priprema i da je priprema za snimanje filma potpuno drugačija nego priprema za ulogu u kazalištu, jer se filmske scene ne snimaju kronološkim redom i mogućnosti ponavljanja snimanja scena su puno veće. Mora li svaki glumac imati završenu akademiju ili se može postati glumac zahvaljujući iskustvu i samovježbanju? Pa nažalost, nema baš, to je umjetnost. Ostalo. Nema baš neka škola koja bi mene naučila slikati ili svirati ako ja za to nemam prirodni talent.
E tako i svoj posao. Ako važnije ima taj prirodni talent nego bilo kakva škola, a ono tu usput imati školu i talent, ajde, dobro je, a imati samo školu bez talenta je ništa. Koliko ste puta najviše morali ponavljati neku scenu? Pa, nekad i 10 puta. Je li gluma naporan posao? Ako nešto voliš i ako si u tom 100%, onda ti to i nije teško. Ako ne voliš i ako ti ne ide, i onda je teško. Onda je umorno, onda je svakako. Ali ako to čovjek voli, hoće, može i ide mu, onda je to užitak. Slavena mi je i pričao o smiješnim scenama na snimanjima, a imali smo i neka škakljiva pitanja. Ako se, na primjer, morate poljubiti u nekim scenama, kako se glumci odnose s takvim scenama i kako se njihove obitelji odnose s tim? To mi je posao, to se poljubi moj lik. Jer vam se ikad dogodilo da vas je niko odbio poljubiti, ili što? Nije. Ko vam uloga više odgovara? Uloga negativca ili dobrice? Mislim, nema jakog dobrog pozitivca bez jakog negativca i obrata. Uvijek u funkciji, sad je nekad je nije bolje i dobro čovjeka. Zavisi kako ti šta da. U ovoj godini u planu ima snimanje svog drugog producentskog filma, Božji gnjev, kao i snimanje filmova u ulozi glumca. Mi nismo još sigurni što ćemo postati, sad smo u ulozi novinara, ali tko zna, možda će netko od nas i biti vaš budući kolega. Što biste na koncu preporučili nama i ostaloj djeci koji nas gledaju? Preporučio bih vam da tražite, istražujete, puno čitate, bavite se, puno gledate u svim smjerovima, u svim granima, svim pravcima i želim vam da što prije se pronađete baš ono što bi vi mogli raditi čitav život. Slaven je bio odličan sugovornik. Strpljivo je odgovarao na naša pitanja i činilo se da je i njemu jednako zabavno kao i nama. Ili je to bila samo gluma? Znaš ti da ja volim djecu.